o zaštiti prirode. Rijetko čujemo danas o zaštiti ljudi, znači o zaštiti uposlenika, o zaštiti naših građana. Ovo je drugi sastanak u toku protekle godine u kome mi ponovo pokrećemo pitanje sigurnosti i zdravlja ljudi u rudnicima uglja Tuzlanskog kantona. Ono što je ohrabrujuće na ovom drugom sastanku je broj povreda u odnosu na 2010. U 2010. smo imali 4 smrtne povrede, u 2011. jednu smrtnu povredu. U 2011. smo također imali 424 ostale povrede, što je negdje znatno manje u odnosu na 2010.